Evo, komentar događaja na Platku, koliko vas je sve šokiralo, što se zapravo dogodilo? Pa evo, moram priznat da smo još uvijek u šoku glede događaja. Neka situacija koja uopće, ne da ne možeš pripisati Platku, nego ta situacija ne pripada apsolutno nigdje. Evo. Što se dogodilo? Gdje su bili vaši kolege, u kom trenutku zapravo dolazi do tog sukoba i fizičkog nasilja? Znači, gore na Platku sam bio i ja. Bili smo gore, bio je to jedan prekrasan dan, nedjelja, iza čega gdje smo na kraju dana, odnosno u pravilu nakon svih naših aktivnosti, gore smo imali dežurstvo tog dana na skijalištu na kojem smo sudjelovali kao članovi GSS-a i imali smo jednu akciju spašavanja u kojoj su sudjelovalo troje naših članova, tamo nedaleko od Platka. I to je sve završilo oko 5:30-6 sati. Mi smo se zabavljali tamo na skijalištu, bilo nam je super, atmosfera odlična. I negdje oko 8, nešto prije 8, vidjeli smo auto koji drifta na samom skijalištu. Šta se zna dogoditi i nekoliko puta na godinu. Auto se zaglavio, mi smo se svemu tome osvrnuli, nismo ništa pridodavali neku posebnu važnost iznutra, iz kafića gdje smo bili. I u pravilu već smo zaboravili na to da neko postoji vani, da otkopavaju auto i tako dalje. Svjesni smo bili da su to neki mladići cure što su bili prije toga s nama zajedno u istom lokalu. I u datom momentu, negdje oko 8 sati, jedan od naših prijatelja odlazi s curom kući. Ne? Također nismo ništa pridodavali važnost, međutim u jednom trenutku me jedan od tamo poznanika uhvatio i govori, napali su ovog vašeg ispred. I kako je taj kafić, kroz njega se vidi, stvarno vidjeli smo da se tamo nešto događa, istrčali smo van i pokušali smo to rastaviti, odnosno obraniti našeg prijatelja. Što se događalo? Od koga je napadao? Nažalost, ja nisam vidio taj prvi napad koji se dogodio. Kasnije je on dobio još jedan udarac s kojim je pao pored mene i na moje oči... A to ga udario kad ste je vidjeli, dakle? Ne znam ko je udario točno, ali neko od tih napadača koji su i bili sa tim automobilom. Nakon što je pao taj drugi put, pokušao se pridići u sjedeći položaj sa izležećeg i pri toga mu je jedan od njih sa leđa brutalnim udarcem u glavu ga je onesvijestio. To je izgledalo jako ružno, nakon čega smo mi priskočili u pomoć, pokušali ga, okrenuli smo ga na bok, vadili jezik, sve ono što za šta smo nažalost obučeni da pružamo pomoć. Imobilizirali smo ga sa šancom, daskom, pružili mu kisik. Ja sam se udaljio sa strane, pozvao pomoć, tražio sam više kola hitne pomoći. Odmah sam tražio da me se spoji na policiju, tražio sam policiju da čim prije intervenira i dođe na mjesto događaja. Rekli ste što je bilo s kolegom, što je bilo s ovim dvojicim prijatelji i djevojka koja je bila s njim, zapravo kada i tko napada njih, na kojih način su ih ozlijedili? Je, taj poznanik je, koji me obavijestio, prvi istrčao van i on je pokušao isto rastaviti da više ne dođe do napada. U tom cijelom metežu pojavilo se 10-15 ljudi, znači sigurno su iz lokala, svi što su bili, nije bilo to puno ljudi, pokušali pomoći i rastaviti tako da u tom metešu, kako je došlo do ozljeda dalje, to je jako teško. Nakon što sam vidio na oči ovaj udarac 2 metra ispred mene, jednostavno sam se samo posvetio tome da pomoć stigne čim prije. Kako je kolega? Nažalost nije još oporavljen, na relaciji kuća, bolnica. Jeste čuli s njim danas? Što se izašao meni? Čuo sam se s njim. Što on je rekao? Da ide danas kod doktora ponovo. Evo, doma leži, spava, vrtoglavice. Je li vam nevjerojatno je toliko ste ljudi spasili? Je li nevjerojatno da netko nasrne na HGSS-ovca
nakon što se čovjek vratio iz akcije spašavanja? Absurd u cijeloj priči je čovjek koji je ozlijeđen, tog dana je 2 sata ranije spašavao 2 ljudi prema Kleku, 2 izgubljene planinarke, i iza toga, totalno kontradiktorno svim našim načelima, biva napadnut bez ikakvog povoda. Ja stigao, ja sam izašao iz lokala i pokušavao to sve zaustaviti, tako da to je metež potpuni. Je li točno da su pitali, znate li vi tko smo mi? Pa ne znam sad točne riječi, ali da, isticali su to da su oni istrenirani borci, što god to značilo u tom trenutku. A jeste li možda vaši djelatnici i vi bili, oprosti što pitam, pod utjecajem alkohola? Prvo, mi nismo djelatnici, mi smo volonteri. U tom trenutku istaknuti ću, nismo bili na nikakvoj aktivnosti, sve naše aktivnosti su završile. Bili smo, znači, što se kaže, poslije aktivnosti, opuštali se u lokalu i sigurno smo popili nešto kao i svi drugi ljudi. Jesu li ogorčeni, a vjerojatno jesu, vaši volonteri, kolege? Je li moguće da dođe do nekih neželjenih scena u smislu osvetničkih akcija ili tako nešto? Apsolutno ne. Mi smo ljudi koji nemamo takve načine ni osvete, ni takve namjere. Naša zajednica je na iglama u svakom slučaju da se ovo riješi na pravedan način.